<laughs> da. <laughs> tripuj se, tripuj se. Bro. Kamo sreće da si ko Breskvica. Uff. Uf. dolazi bi češće u podcast. N, dolazi biti ne, na nedelju dana. Svaki nedelju dana bi imali jedan intervju. Ono. Smijem ja ovako da... Ma kako ne smiješ, brate, Red Bulla moraš. Štaš drugo ako ne Red Bull? Za sponzorim. Uff, je dobro kao. Red Bull, daje ti krila. E. Eh. Hoćemo li gospodu, dame i gospodu? A? Možemo, možemo. Malo znaš. Na, no, klasik. klasik. Klasik, taj početak je naj... I veliki pozdrav svima ljudi. Dobro došli u novu epizodu Davkasta. Ovo je zadnja epizoda, ali samo za ovu sezonu. U današnjoj epizodi, odnosno zadnjoj epizodi za ovu sezonu, morao sam priuštiti nekog specijalnog gosta. Nekoga ko može pričati puno, ali jako zanimljivih stvari puno story time nekoga ko se bavio profesionalno LOL karijerom, nekoga ko je najbolji prijatelj Bake Praseta. Danas s nama u studiju Stefan Delić, poznati kao Delić. Jesam dobro najavio? Da, vrh, vrh, pozdrav svima. Hvala puno što si me pozvao, drago mi je da sam došao i nadam se da ću imati nešto interesantno da kažem. Pametno, ne toliko, ali bar interesantno. A, dobro, moja... glavno da držimo pa, publici pa... pažu. E, to, je to, to je, to, je najbitnija stvar. Recimo odmah za početak, deset je, ali šta? Deset je, ali Nemam auto. pa dobro, ne Nemam šta auto, vezi? znači nula, jel, je tako kažeš? Tako je, tako. <laughs> tako, je. Ima li Mostaru djevojaka deset, ali.. Pa Evo, bio sam... stup, pa bio si navečer. večer, prošlo je taj noćni život. E, bio sam, izašli smo juče, uh, bio sam tu sa drugarom jednim koji je iz Bosne, tako da nije mi toliko bio cilj da kao startujem devojke, ali ima baš dosta lepih devojaka i na kraju sam i ušao u priču s nekim, tako da ono, baš je super mi ovdje baš je prelep grad i generalno ljudi su baš opušteni, to je meni dosta bitno. Generalno u Bosni su ljudi onako opušteni, nema toliko tenzije, ono, bukvalno više vidim tenziju kod nas tamo nego ovdje svi su onako vrh, tako da je baš lepo. Kakav još je preć, ono, iz BG brzo grada, vamo u Mostar, ono, malo mirnije, naravno. Bosna, općenito kao Bosna i Hercegovina, ono, malo mirnije područje, možda od Srbije. Pa, ja volim tako, o, generalno baš volim da putujem gde god, na neka nova mesta, onako, Beograd, tu sam već baš dugo i ono, smorila je više. Sad su izgradili ovo, Beograd vodi ove nove stvari, tako da tu je sad zanimljivo, lepo je baš, ali ono, volim ovako, ovim, pogotovo negdje ovdje gdje je priroda, dima ima reka, da, da, da. baš je onako lepo i klopa je super, što je meni jako bitno, što si vidi po meni, <laughs> tako da baš, je, baš mi je lepo i realno došao sam malo da odmorim, Ja te juče sam izašao, malo smo zaglavili, tako da i nisam baš odmorio jučer, ali danas mi je dan, onako, danas da... Je čilo no, što da, sam... da, da posmatram grad, da ide malo da prođem sve, tako da... Ovo ti je i prvi podcast, ko što ja znam, ali nije prvi put, naravno, da s pred mikrofonima, to ti je život, čitav te prati taj mikrofon. Nekako? E, tako je, da, živim od njega. Hvala mu što postoji. Mikrofon kao, kao, kao glavni izvor prihoda. <laughs> to, to, Ka kad to. bi neko rekao kao komad željeza, ono, kao pravi mi novac, znaš, nerealno zvuči, ali zapravo je tako. Ajmo onda od početka, kad smo već kod mikrofona. Uh, Okle u Lolu, Okle kao komentatora i kako se to sve izašavalo, jer ti imaš jako, kako bih rekao, iskusnu i bogatu karijeru, znači bio si u dosta timova, bio si u Bakinom sa Papu kasnije, bio si znači Crvena zvijezda, znači bilo je tu jako puno timova, ona, fortu na Fortuni si stalno bio komentator, znači kad bi bili onaj, ti glavni turniri, kako i odakle tebe tu sve odjednom se desilo to? Pa generalno u LoL sam počeo da igram krajem osnovne škole, to je baš davno, predno deseta godina, do, sa drugarima sam išao igronicu i oni su igrali tu igricu i kao ajde da igraš s nama i tu su me uvijek zezali kao loš si, igraš prelaše, moraš da naučiš i ja sam se iznervirao, ja šta god radim volim da budem dobar, generalno ne volim stvari koje ne znam, jer baš zbog toga, na primjer, nisam i naučio da editujem, jer je teško Editovanje klipova je teško u početku, ništa ne znači i onda ja, pošto ništa ne znam, iznerviram se brzo i onda ni ne mogu da učim, a LoL sam, na primjer, htio da naučim, bilo mi je mnogo zanimljivo. I postao sam sve bolji i bolji, nisam imao toliko dobar kompjuter, kad sam uzeo dobar kompjuter, odmah sam postao mnogo, mnogo bolji. I tu sam, ovaj, kako se zovem, došao do tih nekih viših rankova, krenuo sam da igram turnire sa, sa drugarima, nisu tu bile ni pare u pitanju, ono, igrali smo zbog dobrog provoda ovo ono da, da igramo kao drugari i tu su krenuli ti turniri pa smo prešli na malo ozbiljnije turnire i tu jel te sam krenuo da zarađujem od Lola i tu kreće moja pričata prvo sam se pojavljivao na turnirima pa su me posle zvali kao da krenem i da komentarišem što se tiče turnira nije kao da sam imao neke mnogo velike uspehe nisam igrao sam u tim našim najboljim timovima ali nije kao da sam sad od toga ja nešto uspeo, ali jel te, bio sam tu u tim krugovima, a pošto sam krenuo da budem i trener i komentator, tako da generalno to mi je ulepšalo život i od toga sam krenuo da zarađujem i od toga i dalje. Mislim, zbog toga sam tu gdje jesam i generalno sam jako zahvalan LOL. I jel zapravo kad pogledaš taj LOL, tadašnji godina i LOL sada i sport tada je i sada koliko se zapravo to se promijenilo jer bio si i u tom vremenu tada tu i sada donekle na neki način Ka kako je stanje, šta se mijenja, jesu li se općenito ljudi kao igrači promijenili, jel se igrica promijenila i sport kao sam se stalno mijenja, šta se dešava u takvim promjenama? Pa igrica se mnogo promijenila. Znači tada, kada smo mi igrali, dobri igrači, sada kada pogledam igricu, kako je funkcionisala, kako su ljudi igrali mehanički, to mnogo bilo sporije sve, sad ljudi su sve pametniji i pametniji, otkrivaju nove stvari konstantno, tako da igrica je bila dosta lakša, Sada je baš, baš teško biti dobar i kao što sam rekao, tad smo igrali iz zabave, da se družimo i to, sada već su tu ušle i pare i nagrad i sve. Sjećam se kada sam ušao u prvi tim, mi smo prvi Ruri sports, Ruri je da, dosta da, da, dugo u e-sportu i oni su nas uzeli. Mi smo prvi koji je kao od svog tima dobio kao od sponzora nešto. Mi smo da. dobili opremu i to je nama bilo wow. Znači oni su nam rekli igraćete za nas, dobit ćete opremu. To za miševe, mikrofone, slušalici, sve i nama je to bilo wow, ono, igramo i kao dobili smo, ta oprema evra, je vredala tad možda sve ukupno 500, 600, 700 evra i nama je to bilo ludilo. Tako da, mi smo prvi, svi su bili u fuzonu, jel moguće, onda posle toga su krenuli neki timovi da dobiraju sitne plate, pa su te plate krenule da rastu sve više i više i više. I generalno to je zato što tada kada smo mi igrali, ljudi generalno za gaming nisu bili toliko posvećeni sponzori i dan danas na Balkanu bar nisu spremni sponzori toliko da daju ima naravno tih par timova na primjer Crvena zvezda Partizan Sapap kao što se napomenuo, koji su uložili dosta i oni vide budućnost u tome i generalno gaming se kroz ceo svijet širi i budžeti i pare koje prolaze kroz gaming su sve veći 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 mislim da je sad bolje nego ikad a tek će biti kako vreme bude išlo sve će više i više ljudi ulagati u to i mislim da m, klinci koji planiraju time da se bave treba da rade nešto sa strane i ako vide da su dobri možda čak i treba da se posve s tom jer realno imaju ljudi koje ja znam koji zarađuju od toga i ono kupili su i stanove i kola i to od igrica što je realno sam svakog iz, deteta. Sam svakog deteta mislim. Da, da, da. Jer um, jesi li se mogao u tim počecima, kada je skrenuo zapravo s Lolo, jesi li se mogao zamisliti da ćeš se za nekoliko godina uh, možda moći vidjeti na nekim svjetskim natjecanjima, na nekim najprestižnijim balkanskim natjecanjima, kao neko ko će komentirati najprestižnija natjecanja svijeta u lolu? Ili, ili je ipak to ostalo na onom nekom površinskom dijelu? Uh, pa iskreno nisam nikad, jer nisam mislio za sebe da sam sad nešto wow, predobar, da imam potencijala toliko. Nije mi nikad to bio kao neki cilj, ja sam zarađivao toga, meni je bio cilj od 18. godine 17. da zarađujem sad svoj novac, nisam voleo od mojih da uzimam. jer ja, znaš kako to imali da. smo mi ali uh, pitam tato je je možda mi daš pa s njim povuci potegni šta će ti ja ovo ono nikad to nisam voleo. i onda sam samo želio da zarađujem svoj novac, ja kad sam zarađivao meni je to bilo e to je meni dosta živim sa mojima oni plaćaju račune ja dobijem platu vrh ja ne moram da im tražim pare a nema, nemam opet te neke troškove životne tako da, da ovaj, uvijek sam bio u zonu, radim to što radim naravno trudim se da se snađem što bolje da prođem u što bolji tim, da nađem što bolji posao, ali generalno uvijek sam gledao da uživam u životu ovako sa strane, da mi to bude posao koji volim da radim, kada ne radim da idem da se družim s ljudima, generalno sam jako druželjubiv i ljudi uvijek pričaju za mene, ti si pregotivan, ti si ovakav, ti si onakav, ti si budala, pozitivno si lud, tako da to je baš zbog toga što sam uvijek voljao da se družim s ljudima i da izlazim i to, tako da eto. Jel ti to onda zapravo ta druželjubivost je zapravo lako kopčanje s ljudima donijelo do toga da danas možeš se družiti sa, evo, realno, ono kad te neko kaže, e, Delić, je to onaj bakin prijatelj, znaš, je li to čudni prijatelj? Kao, je ti to pomoglo da stvoriš tako jaka i prijateljstva, da, ima, da budeš dobar s ljudima, s popularnima i općenito? Pa da, mislim, generalno da bi bio dobar s ljudima moraš da budeš dobar čovjek. Ja sam se s bakom i čodom, ja čodu znam od osnovne škole, mi smo išli, išli u istu osnovnu školu, on je živao blok pored mene, tako da njega znam bukvalno ono, skoro ceo život, da. ali se nismo družili toliko. Tako da mi kada smo počinjali to, uh, imali smo mi ok, plate, radili smo neke druge stvari, nismo se bavili streamingom, YouTubeom i tim stvarima, ali ovi kako se zove, nije to bilo na tom nivou, nismo bili poznati, ono to druž, druženje je bilo onako baš drugarski, nije to bilo ni pomisli da ćemo mi biti sad nešto wow niti ikakve koristi, znači mi smo se družili, radili, spojili smo lepo i korisno, družili smo se, snimali smo i generalno, na primjer baki, meni manje više, nisam ja sad toliko popularan ko baka, baka je na neki next level totalno, ono, to je nezamislivo bukvalno. Jednostavno, kada postaneš uspešan, poznat, ovaj zove poznat pogotovo i ako nisi poznat čak ako imaš mnogo novca, ljudi će uvek da te da teti da se druže da. s tobom, da, da. Ono, i onda ti nikad ne možeš da znaš, pogotovo u današnjici, gde se se vrti oko toga ko ti je pravi prijatelj, i to je i razlog, ja mislim, zašto se i dalje družimo i zašto smo toliko dobri, zato što smo zapravo bili tu jedni za druge, bili pravi drugari kada nismo imali ništa. Baka je svijedok da je imao problema s drugojima. Da, pa ima Baka, je, realno. Imao... I to je teško, zapravo. Mislim, ne samo bak i tebi, općenito, ono, kad zauzmemo tu da influencer kao influencer ima problema i sa odabirom svojeg partnera u životu i kao prijatelja, jednostavno teško je razabrat ko je tu zbog tebe, ko je tu zbog novca, ko je tu zbog slave i onda to zapravo tebi predstavlja i problem. I tebi i svima ostalima koji se bave tim poslom. Pa tako je, ja imam pro najveći problem, mislim šajim se, nije problem. Koliko puta se desi, ja mi se neka devojka zapratim i ja u fazonu, wow, kakva riba, sad ću ja da ju letim u DM, E, šta radiš? E, kao ništa, e, hoćeš da mu poznaš s to se dešava bezbroj puta i naravno, možda bi neko bio ljubomoran, gnevan, ja naravno ne shvatam to, ne prebacujem baku, niti bi trebalo, ono, meni je samo smješno to, tako da, eto, ono, ima dosta ljudi, to mi se dešavalo prečesto da jednostavno dođu ljudi i budu u fazonu, hoće se druže sa mnom, samo da bi došli do njega ili se javljaju meni, je kao, je mogu bi da dođeš vamo kao povedi baku, ono, i ono, da, jednostavno, da. s jedne strane je loše, ali s druge strane, ono, skontaš kakvi su ljudi da, odmah, ono da, da, da teško je u današnje vrijeme naći i znati i biti siguran, pogotovo što si pomenuo to na primjer za partnerke, meni se dešavalo bezbroj puta da budem s nekom, ne, tačnije da djevojka hoće da bude sa mnom zato što sam podnat jer ja jel te Ovaj, uvek se sprdam ja na streamovima i to ružan sam ovo ono, ali ne mislim za sebe sada da sam neki preveliki šmeker, ali opet javio mi se devojke i ono, stvar koja je meni najviše pomogla zapravo kod nekih devojaka koje sam imao je što ja kad se javim nekoj devojci i ono, znaju me i onda mi odgovori ja na primjer da imam 200 followera mi ne bi odgovorio. A je listina zapravo da danas uopće nije bitn, da nije bitan novac, nego da je bitna samo popularnost kod devojaka, jer kad si ti kao popularan, ti možeš sve. A novac je nešto već druga priča, ili, ili se ti ipak slažeš da je i dalje novac prednjači u tome smislu? Pa znači njima i to, jer jel te danas koliko se stvari vrti oko tog Instagrama, TikToka, jednostavno ljudi vole da budu viđeni žele tu pažnju i to, tako da jel te devojke bi bile s tom samo zbog te popularnosti i došlo će se dešava da ono devojka hoće bude sa momkom koji je poznat i onda preko njega da stekne tu popularnost, dobije ne znam koliko pratilaca poslije hostovi i ono, zarađuje živi od toga samo što je posao poznata, tako da dosta je to teško, uh, teško je naći pravog partnera. Uh, naravno svi žele da izlaze s tobom da se viđaju kada imaš novca, kad si popularan, devojke ono vole da ih izvodiš u gradu, u klubove, ono koliko devojaka zove, ajmo da izlazimo vamo, ajmo da izlazimo tamo, ali pre sam izlazio stalno a sad sam ono to smanjio baš ono na minimum u Beogradu, evo nisam izašao na primjer 3-4 mjeseca uopšte. Samo strimujem kad napravim ovakvu pauzu kao na primjer sad, dodim odem negdje na 3-4 dana, tu izlazim jer te novo mesto zezam da, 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 se, ono, ne radim. Jer ja kad streamujem ono, nekad napravim drunk stream, ali na primjer pre kada sam igrao igrice ne mogu ono da igram LOL kad sam pijan, ono to mi da. je... Ne radi mi mozak loš sam i onda se nerviram i tako da sad, ono, ne izlazim i onda tu vidiš već odmah otpišeš takve devojke, s takvim devojkama se ni ne viđam bukvalno, tako da ono, generalno ja bih volio, nemam sa devojku, volio bih da nađem neku normalnu, ali to danas sve teže i teže, jednostavno, ili ja tražim na pogrešnim mestima. A kako djevojku tražiš? Voliš li koje, koje, su ono, kako bi to rekao, možda izvan matriksa, u smislu samostalne koje zarađuju ili ipak one koje su i dalje sa pivom, sa cigarama. Šta, a, šta te loži? Kakav te stil je Ja, volim djevojke koje su lude, Mislim, ne lude ono kao ja, ona ideopija, se ovo ono, u koje ovako, jer ja generalno se družim sa dosta zanimljivim ljudima, baha, čoda, mislim, mi imamo dosta followera i to, ali mi smo otkačeni uživo i onda nam je uvek smenje. Ja volim zanimljive devojke, što je danas preteško naći. Ja se uvijek za na streamu, ima ne postoji devojka koja je zanimljiva, kad je nađete, javite mi da je se javim. Da, da, da. Šalim se, naravno, ali da bude interesantna sad ono to izgled, jer ono, ima dosta poznatih koji žele kao da im devojka puca da izgleda predobro da bi oni kada se slikaju stavio istorije da ljudi vide kako je on kao sa vrh ribom. Meni to nije toliko bitno, bitno mi ono da devojka e, je zanimljiva i to što si ti rekao da li ima para to mi je nebitno. Ja gledam u glavi ne samo za devojke nego i za muškarce. Ti ako imaš neki broj godina ako si prošao srednju školu treba da ideš ili na fakultet ili da radiš. Znači da radiš nešto svojim životom čak i ako imaju tvoji opet nije to to da ti samo i da ti oni daju i ti blejiš u praznu, no. ono, mislim da je to loše, jer imaš previše slobodnog vremena. Volim devojke koje ono rade, bar nešto, ne mora da ima para da zarađuje nešto, ali ono, nek bar ide na fakultet, da ima neku perspektivu. Da, da, vid, da želi da napravi nešto samo u životu, to je no. meni vrh, i ono, to je i meni cik, kao meni, tako da... Mislim da je danas to... ih manjak ili ipak ili ipak taj broj raste kao, e, želim napraviti nešto svoje, grad neki svoj biznis gradit, ako ne biznis, onda školu? Uh, pošto pa devojaka što je najtužnije, ne, ne, želim da kažem da je kao većina takva, ima dosta devojaka koji se trude, koji studiraju, koji su vrh studenti koje rade, ali je sve više i više devojaka, sve više prelazi na ovu stranu gdje i u tom linijom manjog otpora nađeš nekog lika koji je bogat, smo se i ona je se osigurala. Uda se bogato i će ona ne mora da razmišlja, on je kupi auto. Ona se tu oko djece uživa i, i, mislim da je problem kod toga i današnje pesme, internet, sve se vrti oko tih para, izlasci, mora, ludila, kola, tako da ovaj, baš zbog toga klinci, devojke, čak i muškarci ono, žele što pre da dođu do, to, do tog nekog bogatstva i onda mnogo je teži put da ti kreneš sam, pogotovo od nule, ako tvoji nisu imali, Mnogo ljudi znam, ja kažem, moji nisu sad nešto prebogati, ali nije da nismo imali para. Da. Tako da ono stvoriti nešto od nule je ono najteža stvar ikad. Baka je stvorio od nule šta sve. Tako da ono to je neki respekt i niko neće da se iscima da žrtvoje svoje slobodno vrijeme, izlaski i to, da se posveti poslu a žele da imaju pare. Da. Tako da ono to je najlakši način da dođe do. Jel misliš da si ti kao bakin prijatelji kao osoba zapravo u sjeni samog bake. Jel se kao osoba koja je u sjeni bake, e, ono, kao baka, baka, ovo, baka, ono, gdje je tu Delić, gdje, su tu, gdje je tu kao prijatelj Delić, ili ipak ono gledaš to na neku normalnu stranu prijateljstva i svega toga? Ma no, ja gledam to normalno, meni je, ja, ja, totalno razumem ljude, meni to ne smeta, neki će ljudi misliti da lažem, neki ne, meni uopšte ne smeta kad mi neko dođe kaže je, de, baka, de, što je skroz normalno, jer, jel te, on je, najpo, je najpoznatiji influencer, verovatno, na Balkanu naš, svi znaju ko je on, svi ga vole, i generalno mnogo ljudi zna za mene, Zbog njega. Ja naravno bio sam ja tu uz njega, ali većinom je njegova zasluga On je izlazio, ja sam radio i tad i trudio se i sve to, ali izlazio sam, zezo sam se, mogao sam to vreme da mnogo pametnije iskoristim tada. Ne. On je izlazio svo svoje vrijeme posvećivo poslu, treningu i tome. I generalno toga je dovelo tu gdje jeste i mnogo ljudi zna za mene zbog njega i generalno kada vidim da su ljudi u fazonu gdje je baka, pozdravi ga, meni je drago jer vidiš koliko ga ljudi vole, a to je moj najbolji prijatelj. Za njega mogu da spravom kažem da mi je ono bukvalno od svih ljudi najbolji prijatelj, koji mi nisu naravno porodica, jer ono, naravno, svi će misliti u fazonu, je on je poznat, ti si s njim, dobijaš pare zbog njega, on te voda vamo, on ti radi ovo, radi ono, ne zbog toga, nego zato što se trudi oko mene, mi smo takvo društvo i mislim da i dalje, koliko se dugo družimo, Čodon i ja, četiri, pet godina, da smo i dalje toliko bliski i zajedno zato što, kako se zove, nikad nema lažni, lažnih stvari. Nema, ja. neće on meni nikad reći, ma neka si otiš u klub, on uvijek će mi reći što ideš u klub, što trošiš pare, što radiš to, Uvek se sve saspe u facu iskreno i prijateljski i mi napravimo raspravu koja traje tri sata, A na ja. kraju rasprave mi pri zdravoj pameti da. skontamo da. je u pravu, kažemo u pravu si ili nisi, izvini ili ne. I to je to i zato se i dalje družimo i ja sam presrećan što je on uspešan, presrećan sam, volao bi da ima sve na svetu i nikad mi ono nije smetalo, ono, mislio, mislim da bi ja bio loš čovek da sam u fazonu ja kao on je kao svi traže njega, hoće njega, ono, meni je to predrago. Misliš li da, to jest, jesi li mogao u početcima, kad ste se krenuli družiti, kad, kad je krenuo taj neki tandem, taj trojec, Is mogao reći, kao ja tebe bako vidim za par godina na ono vrhu vrhova što se tiče Balkana, što se tiče influencera YouTube i svih ostalih društvenih mreža. Ili pa ako ono, bilo je tu nekih padova i svega i ustajanja. Ko, koliko ste mu vi kao društvo doprinjeli? Prvenstveno ti kao prijatelj. Njegov, kol, koliko je njemu značila tada vaša podrška kada je on bio i na dnu i kada je kasnije došao na vrh? Pa mislim da mu je značilo, mi smo uvijek bili tu za njega, realno opet ću napomenuti, neću da budem u fazonu, je kao da nije nas, ne bi bilo njega, on je dečko koji je ono, full svoj život posvetio tome i naravno, verovatno bi uspeo, ne verovatno, nego sigurno bi uspio i da nas nije bilo, da je mu je značilo, verovatno i jeste, jer ono, mi smo bili tu, klipovi su bili verovatno interesantni i zbog Čodi i zbog mene, radili smo sve zajedno, mi smo gurali njega, on je gurao nas još više nego mi njega, i Uh, govorili smo mu uvek, mi smo krenuli od Lola, on je bazirao svoju publiku na Lolu i on je tad sećam se pričao u fazonu ja ću uvek igrati, nije to bila priča za fanove, on je bio u fazonu mene je Lol Digo, ja ću uvek da igram samo Lol, neću da izdam i mi smo bili u fazonu ja tebe kontam, sve je to lepo, ali imaš priliku, ljudi te vole, gledaju ti jer igraš Lol, neko ko ne igra Lol koliko imam prijatelje koji mi kažu, brate, uđem ti na onaj live, šta ti pričaš, onaj kineski tamo, šta je, ono, ulti, Top magije, nešto, ja su... O, ono, kakav <laughs> ja su, ono, drugari koji imaju pod 30 godina. I isto tako ja njemu kažem, sviđaš se ljudima, izbaciš pesmu o lol heroju, imaš milion pregleda. <laughs> da. Tad, ono, da, da, da. Bilo, nerealno. Kažem, Kedi? zamisli da izbaciš pesmu gdje pevaš o stvarima koje ljudi zapravo razumiju kao, Popoje mi Q, klikćem accept, baca ulti, na top, niko to konta, polazim, ali. <laughs> milion pregleda, ono, može da razume samo neko, a to je ograničena publika, ne mislim ograničena kao da, da. da nisu pametni da. nego jednostavno ljudi ne žele da gledaju nešto što ne kontaju. Da. I onda kada je krenuo, mi smo mu tu pričali i onda je on posle skonto, krenuo je polako da se prebacuje na te klipove vezane za sve i to je krenuo da rastije, mi smo mu govorili, dečko je preharizmatičan. Nema neke falenke, ono, lep je dečko, zgodan, zanimljiv, lepo ga je slušati, njega svi zavole, njega ljudi, ima dosta on hejtera ovako, ali ima dosta ljudi, ali svi kad ga upoznaju, ga mnogo zavole. I you ono, know, kad skontaš kakav je on da je predobra osoba, onda svi ga skontaju uživo i to mi je krivo što ljudi ne mogu da ga upoznaju uživo da vide zapravo koliko je to jedna dobrica i koliko je to gotovo, jer on na internetu je uvek ono napušava ljude, flexo ovo ono, a zapravo je ono baš dobrica. Bako, kad budeš tražio curu, nađi nek, nek, te opisi ovako ko što Delić opisa. To, to, to. to. Znači, to. Nađite, nađite nađite curu, curu te kao Delić. Ko delić, <laughs> e, to, bi to, bi bila fora. Moraš nam otkriti tajnu. Je li onaj baka prase i Anja i dalje hodaju ili je to završena priča? Ne. Znači to je ipak ne. završena priča. Da, ono, raskinuli su stvarno, Sad ono svi će biti u fazonu, naravno da nećeš reći da ne zajedno, ali stvarno su raskinuli. Ja bih volio da se pomire jer generalno mislim da je Anja ono... Reci, bol, reci, Prevelika faca. Mislim, naravno izgleda ona super, to sve stoji, ali uživo je prevelika faca i baš je ono drugarčina. Baš je ja. drugarčina i to je mnogo teško naći, ono ne ti izdala nikad i ono to je nešto ja cijenim baš kod nje. Uh, oni dok su bili zajedno, ja sam bio u lošojem odnosu s njom nego sad kad su raskinuli. I snimao sam neke lajove s njom, to su svi bili u fazonu sram te bilo snimaš sa bivšom devojkom od svog druga kao neki su bili u fazonu oni su i dalje zajedno čim ne. ova snima s njim ali stvarno nisu bili zajedno i ona je bila u fazonu evo ću ako ja oko tebe na live i ja sam nisam htio da je zovem bez da javim njemu ja sam njega zvao i pitao ga brate jel bi tebi bilo glupo i da li da je zovem jer se ja oko svega uvijek savjetujem s tim što se toga tiče. Jer meni bi bilo jako krivo da ja nju pozovem i da se ja kao tu zezam s njom, a da on kući sedi i gleda i Tip ono ako mu nedostaje ili nešto Zamisli ono kući se kopka zato što ja, da bi ja kao imao preglede i ovo ovaj, i ono, ono. Da, da. I on je bio u fuzonu, ma si. a ja znam kao što si rekao, ono mi smo full iskreni za sve i onda znam da on kad mi kaže nije frka da nije u fazonu da će da me laže za bilo šta. Da. I onda kad mi je rekao malagano zovio još bolje ono to će da izgrmi sigurno i stvarno su izgrmeli bilo je dosta donacija. Ja live je gledalo ono šest ljudi što je tada ono za moj kanal bilo... O... Uzeo donaciju otišao? Ne, bukvalno. Ja stavim kao za nju i kažem da će ti, da će ti, važno, važno, <laughs> <laughs> A reci mi kako ste vi kao ekipa svi skupa prihvatili uh, Anju kad je ona zapravo krenula sa bakom, je li to bilo nešto kao, e, brate, ona će te iskoristit, kao, će uh, ona sigurno nešto smjera vam tamo, ili je to ipak bilo ono, e, kao, podržavamo te, brate, ti si nju izabro i to je to? Ma podržavamo ga za sve i ja mislim da je generalno on u rasuđivanju ljudi dosta dobar i da ja to njemu verujem da ne bi bio uopšte, pogotovo što je ono, bio u vezi s njom, ono, bake da bude u vezi s nekim, to treba da bude, ono, naš, kakva devojka, ne kao ne bi ušao toliko lako u vezu. Nije on u fazonu, e, neću vezu kao hoću da budem sratim nego jednostavno ne želi da se veže za nekoga ko nije siguran da, da, da. da ga taj neko neće povrediti ili da nije neka, neka osoba koja njemu ne prija Bil ti kad imao YouTube vezu, ono, u smislu YouTube, da bi je sad izložio i da bi to bilo kao u smislu Anja i bak? Pa bi, ja bi realno, znaš šta je problem? Što ti moraš prvo da, da, bude, da je ne pokazuješ i to da vidiš kakva je ona, jer ono, dešavalo se da neki youtuberi budu s devojkama i da ta devojka pritiska koja je, hoću ja da me pokažeš, ovo ono, u fazonu prvo kao ljubomora, da ljudi znaju, kao da ti se ne javljaju devojke, hoću ja, hoću ja da snimam s tom, hoću ovo, hoću ono. I mene je nekako to, nekako mi je to red flag, nemam pojma, jer ono, ti ako si sa mnom i to je moj posao i ono generalno mislim da je normalno da u početku ne poznaješ ko je sto, ne pokazuješ ko je s jer ono šta mi smo mjesec, dva, tri zajedno, ja sad pokažem to mi je devojka, pa raskinemo i mi imamo preveliki base svi bi onda krenuli da smaraju što ste raskinuli, što ste raskinuli, pa ako ja kažem da je ona kriva, ovaj... Ljudi mogu da krenu da je napadaju, da joj šalju poruke, ne da je Bože ili nešto tako, a ako ispadim da sam ja kriv ili da krijam, onda će se ljudi biti u zonu šta si to uradio. Svakako je ono bezveze situacija, tako da mislim da generalno je to ok, ali da treba prvo da prođe neko vrijeme da vidiš da li je to osoba ono koji nije to pre svega je ono... Ako je neko s tom trebao s tom, jer mu sviđaš kao osoba, taj posao je ono neka totalno druga stvar koja ide uz put, može da ide i ne mora, tako da... Vidio sam da se ubacio pod navodnicima, tu neku dramu, ono kad je bilo sa, sa onim dvijema influencercama, e, deset jali, ono što smo na početku spomenuli, općenito toko ženskog roda. E, nastala je buka, prvo je, bilo, prvo je bila drama koja je nastala ovdje u podcastu, onda je, e, ne znam si upoznat nisam, nisam. sa dizajniranjem žena slučajno. E, znači, fazon je bio zapravo da su, da su žene dizajnirane na neki način, što je Maminjo iz, ona, izjavio i jednostavno da žene ne smiju ići u klubove pušiti, piti ona, i da to nije zapravo ženstveno. Imaš ti takav neki komentar zapravo, jel, jel, jel ti lijepo zapravo vidi curu u klubu koja puši i pije, jel ti ono to kao ok, ako ja pijem piti? Pa, znaš kako ja na to gledam, imaš dve vrste, opet kažem ti, zavisi od toga kakva je devojka ako je devojka u fazonu, e, ja hoću da odem da se odvalim, da ovo da ono, da bi kao stavila story, da bi ona kao bila cool, da se tu vidi pet flaša, ovo ono, to mi je malo bez veze. Ako je devojka u fuzunu, mislim, ja nemam ništa protiv da devojka pije puši, svako ima pravo da radi što hoće sa svojim životom, sve ima svoje posljedice, da li dobro ili loše, sam biraš kako živiš i to je to. Sad, naravno, svako od nas ima neke preference za sve, ja, na primjer Ne volim kad devojka puši, ja ne pušim, ali opet ne bi mogao da ju kažem, e, ne smiješ da pušiš ili nešto, znači, ne bi to nikad uradio u životu. Ili da se desi da devojka puši, pa da ja kao neću budem s njom zbog toga. Mislim, to su neke stvari koje su po meni bizarne, ono, da, da. realno, svak nek radi što želi, tako da, ono, ako je devojka prava, ako ti je ovako drugarčina, ako ti je lepo s njom, zanimljivo, ono, kak je vezima da li puši ili ne puši, ono, realno. Onda, jer zapravo danas, kako je to iskomentirano, da, da djevojke su se totalno promijenile u nekom smislu. Što ja znam, promijenili su totalno standarde. Kako su muškarci promijenili standarde, tako i nekako ženske mijenjaju standarde. Ne znam, mora imati ovo, mora imati ono, mora nositi ovakve stvari, mora imati onake stvari, takav sad. Je li, je li previše to prešlo na neki materializam? Eto, ti si neka osoba koja je, ono, popularna. Jel, jel, prešlo to na materializam, moraš nositi rolija, moraš imati takvu markiranu majicu ili pa ako nostaješ po tome da je ono, nosiš šta se nosi? Pa imaš, kažem ti, imaš taj tip devojaka koji u zonu e klubo i mora onda ima markirano to. Ja mislim da generalno to tome sam baš pričao i sa njom i to mi ona rekla nije toliko devojkama bitno e da ti imaš premarkirano nešto nego da muškarac vodi račun o sebi, da vodi račun o higijeni, da vodi račun o oblačenju, ti možda se obučeš topi za male pare, Znači, generalno vole da, i to su normalne devojke, i naravno, isto kao i mi, uvek voliš da vidiš skockanu devojku i to. Mislim da taj materializam, ima mnogo devojaka koji su sad u fazonu, sad ću ja pričati iz neke moje perspektive, to koji je u fazonu, e, dečko mora da ima kola, i to sam vidio na Twitteru dosta, kao, ako dečko kola, to nije, nema kola, to nije muško, želim da me vozi tamo, znači, devojka će biti s tobom, ima dosta takvih devojaka, ako ti imaš, kola da je, dođeš da je pokupiš, da je odvedeš negde da ona klopa, vratiš je kući i ona je srećna. E sad ona kao ima dosta devojaka koje joj i kaže i dođi vamo, neće da dođe kao da si sama sama kao ono da ona mora da ide ne da je bože busom ili to i ono to mi je red flag, opet kažem nisu sve takve, ima dosta devojaka koje su normala i to, ali da ih ima sve više i da se to sve više pojavljuje, mora da ima auto, mora da ima sat. To su sad stvari koje realno ne bi trebale tolko da ti dižu prođu kroz žena, a danas dižu, tako da ono, to je po meni bez veze, jer realno, pa, novac je stvar koja, ono, dođe, ode, to kakav neko sat nosi, nema veze kakav je on čovjek, znam ljude koji nose satove od sto 200 hiljada evra, pa su loši ljudi, i ne bi nikad bio u kontaktu s njima, znam ljude koji nemaju sat, pa su predobri, ono, prošao bi sve s njima, bukvalno, da, tako da, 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 ono, to su neke stvari koje, realno, Uh, mogu da privuku samo zatucane ljude. Jer, jel se ti glupo osjećaš, odnosno imaš problema sa takvim djevoja, djevojkama ili ih faktički izbjegavaš jer ne voziš, pa jel to predstavlja onda problem kod traženja cure ili ipak ideš od te skupine takvih žena? Uh, gledaj, generalno neću ja da pričam kako je to kao nebitno skroz. Naravno da devojka voli kada je muškarac ono sposoban, kada ono treba položiti, treba imati auto, sad koji auto imaš nebitno. Ja, na primjer, meni je to stvar koju sebi zameram, što nisam položio i nikako da odem da položim, jer... Uh, devojci treba da bude bitno da si ti sposoban, muškarac, ne da imaš mnogo para da ti može da izvedeš u klub, nego da si ti sposoban da ona zna da s nekim ko vodi račun o sebi, ko ima neku perspektivu, ko hoće da radi, ko... Rozumeš, vidi da, da, sebe da, da. negde za par godina, tako da ono, to je neka stvar koju treba imati i naravno, nekim devojkama je to veliki plus, nekim devojkama je minus što ne voziš, ali opet ne treba to da bude presudna stvar, isto kao na primjer ovo za cigare. Ima tih milion nekih sitnica koje mogu da ti povećaju šanse ili da ti oduzmu, ali opet, kao što sam rekao, to su po meni ono na sitnice. Najbolji primjer takvog gledanja tih šta ja znam, djevojaka, žena, kako god hoćeš to da svrstaš, je možda sada jer si nedavno bio tamo na Zrću, Uh, i tamo možeš vidjeti svega i svačega. Kako, kako je iskustvo na zrću, kako, kako, se desilo uopće da dođete do zrća, da odlučite ići na zrće. Uh, bio je neki story time, pa ne znam sad ko je kako upratio, jer zanimljiva je priča bila kretanja vas na zrće, pogotovo ti šarke, čuda, ono, si se to kad se krene. Da, znači bilo je baš ludilo. Kako smo došli na ideju, bio je festival neki i išli su svi ovi naši Poznati, bilo ko je bio Devito, Relja, Vojaž, Nući, ne znam nijako sve. I bili smo u zonu, da odemo tamo. Sređe nam je smešta i put, odemo snimamo, zezamo se. Mene je bilo u početku u planu, ja ću da idem tamo da snimam svaki dan. Spojim lepo i korisno, a važi ja čim sam došao ja na Snimao sam Moj... put do tamo i bio je toliko glup. Znači, jer mi je to bio kao put da snimam put. Bukvalno, izvadim kameru. E ljudi, ćao. Evo, idemo ka... Granici. E, ljudi, čao evo me, stigao sam na granicu, javljam se kada uđemo. E, ljudi, ušao sam i you ono, know, neki preglup intro. I čuo da mi kažu, fazonu druži druže, jesi ti ozlod, koga boli? Mislim, logično, ideš na put, znaju ljudi kuda ćeš, ideš, šta si ti, da. ono, sat TV da im govoriš, odmarališ, <laughs> na razumiješ, ono, bukvalno. Ja, u zvono, pa realno, i stignem tamo i kao, ajde da snimam, mi stižemo, čeka nas tamo šampanjac, ono, nebitno, koji u unutra kao poklon od njih. Mi odmah otvaramo, krećemo Bam. da pijemo i tu, Ćao, ja sam ubio prvo večer, rekao, gdje da snimam sutra, ono, mamuna na plažu, ono, uživao sam i rekao, ma, gde? Ja nisam imao ništa, ali šodan, na primjer, s druge strane, njemu je to veliki plus i za to mu kažem svaka čas i njemu i baći što ne piju. I treba imati jak mentalitet za to da ono svi kad te cimaju i u klube ovako ajde da piješ, ajde da piješ, da ti kažeš ne. I to je mnogo bitna stvar. I on, na primjer, ne pije. I kad si trezat, ono, ono, mnogo ti je lakše, mnogo si odlučeni da radiš tako neke stvari, i ono, ide s njima, i ono, bukvalno vidiš situaciju gdje ja sjedim, pijem, ja i šarke posmatramo neke ribe, a čoda, vrate, s onim reflektorem ima onaj blid, on, ovaj kamerman, pro, guraju <laughs> se, zrđe guraju, zrđe guraju se onako, prolaze kroz ljude, ono, smaraju ribe... <laughs> U pitanja ono njegova, da li je veličina bitna, Ovo ono je ja u fazonu vidi ovog, razumiješ, mislim. Realno, ljudi te gledaju sa strane i u fazonu su, dosta ljudi u fazonu vidi ga ovaj, ide smara ljude, ovo, ono, a ljudi su opet u fazonu koji hoće bude da bude u klipu. Tako da ono, treba imati petlje, raditi tako neke stvari, startovati pijani ljudi, nikad ne zna šta može da se desi. I generalno, bilo je baš ludnica. došao znači. je tamo, je bilo žena, prijatelje, novih? upoznavanja. Da, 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 šta da, da, da. se dešava na zrću? Zr šta ostane na zrću rodi se u Beogradu? Kako? E, tako, tako je, tako je. Tako da. Bilo je dosta devojaka, sad ja ono ne volim da pričam toliko o tome. Ja na streamu, evo, na primjer, ne pričam o tome, ja se uvijek zadzim kod mene na streamu, ma ja sam nevin, ja nikad ništa ne radim s devojkama, ovo ono, i onda jednom kad kažem u 100 godina, E, ljudi, juče mi je bila umoči. devojka, nemoj da lažeš, lažeš, lažeš i onda mi isprozivaju svi, ja sam u zonu, dobro, ajde. Kale nije, ne vredi ni pričati, tako da, ne. eto, dobro, i kad mi se omakne da krenem da pričam nešto, oni me odmah ugasi, ja sam u zonu, dobro, nije bilo ništa. Ali sve u svemu upoznao sam mnogo lude ljude, opet kažem, bilo je tamo, ja sam imao pristup backstage-u, nisam ulazio tamo uopšte, nisam išao da smaram bilo koga, bio je crni cerak, to su mi drugari, i ono, njih obožavam, i ono, njima sam s njima sam se popeo tamo, pozdravio se sve, bili su nući vojaž s njima, nisam htio nisam hteo ni da se penjem tamo kad su bili oni jer ono, Baka nije toliko dobar s njima i pričali su neke gluposti za njega, tako da sam bio u fazonu. Kao dođenja. Neću, Čodu razumijem, ono, njemu je to posao i ono, klip, ono, koliko gože tvoj outfit, to, jednostavno, dru, drugarstvo je jedno posao i drugo, on je to s posljedne strane, ništa tamo priča s njima, ne no, zalazim u to da li je on dobar s njima ili ne, ali ja generalno sam u fazonu, neka, tako da eto, na primjer, imao sam priliku da e, nuće, na primjer, znam odavno, vojaža ne znam, ali imao sam priliku da dođem tu da priđem i generalno zato što sam bakin drug i zato što sam poznat i ovo ovaj i ono, s tim ljudima sam s prijateljem lako sa poznatim ličnostima, onima mnogo je lakše meni da uđem u kontakt s njima da se zgodim, znaju ko sam i da. ono to je baš lagano, ali opet, eto, nije mi to bilo bitno, upoznao sam neke ljude koji su totalno nebitni, imaju ono privatne profile sa 200 followera i non stop sam bleo s njima i bilo mi je genijalno. Tako da, ljudi mi generalno to kažu kad me upoznaju u fazonu, brate, nisam znao da si ti tako cool kao ti se družiš s nama, kao... Znači nisi kompleksaš po pitanju followera. Ma ne, ali ja mislim da je to ljudi mi samo ono trip u fazonu, kao ti ti bliž s nama kao poznati mislim mi smo svi ljudi od krvi i od mesa ne. ja mogu sad da lupim nešto preko noći da postanem poznat da svi znaju ko sam mi ono juče smo mislim svi smo normalni ljudi tek kada upoznaš poznati ljudi i ono odeš ima na ručak ovako drugi se kontaš da su ono isti ljudi ko ti samo im je posao to i ono ljudi znaju za njih to da, je to. Da, da. Reci mi znači jel ti bolji zapravo onda život u Hrvatskoj ili ti je bolji u Crnoj Gori jer znam da je da, e, znači bila je ta neka e, Sveto sve to trojstvo što zovu znači Makarska, Budva i Zrće odnosno A, mislim da je Hrvatska mnogo bolja za more generalno. A, mnogi ljudi iz Srbije generalno zbog tih ono hate priča od pre, znaš, da. ono da, Srbije, Hrvatske, nekineš. kao ideš u Hrvatsku. Dešavalo mi se da mi ljudi šalju poruke, je li moguće da si otišu u Hrvatsku kao, jesi ti kao lud, ono... te <laughs> Ne, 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 ne to nego, ljudi iz Srbije kao naljutili se na mene kao što sam ja otišao u Hrvatsku na more, ja sam u ozonu... Ono, imam toliko drugara iz Hrvatske s kojima sam toliko dobar, mislim da te neke gluposti koje su se dešavale ne treba uopšte da Mislim, ono, što bi mrzio, ja sam generalno uvijek u fazonu ne treba niko da se mrzi da se svađa, ono, da se širi negativno, samo treba širiti pozitivu, da smo svi super, uvijek ću, ono, nebitno mi ko je odakle, ono, uvijek ću da budem pozitiva, ovaj, kako se zove sa svima, ono, upoznao sam neke ljude koji su iz Albanije, na primjer, ja sam sa Kosova i nas su ljudi koji su, ono, a, iz Albanije proterali da. i mi smo, kada je bio rat od u Beograd. I šta sad ja treba kada vidim nekog koji je iz Albanije, ono, da da ga mrzim? Kakve on veze ima s tim, mislim, realno. Tako da, generalno, mislim da je Hrvatska mnogo bolja. Ljudi ne idu toliko tamo zbog tih nekih gluposti, a treba jer je more, ono, prelepo. Mnogo ljudi, znam, iz Amerike, iz Europe ono, što bi neko iz Amerike dolazio u Hrvatsku, ono, koja je tu pored nas, ako nije, ono, da, da, top, top. predobro. Tako da je super. Cijene su malo visoke, ali opet, mnogo mi je bolje nego Budva, neki ljudi će mi ishitovati, zbog ovoga hitovali su mi na streamu, ja sam u zonu da je u Budvu besmisleno ići, jer onako izađem u klub, isti ljudi koji vidim u BG-u. Tad kad sam zi... znači ja izađem u subotu na freestyler i odem u sljedeću subotu u Budvu, znači ista, ista, ekipa. Naravno ima tu tih crnogoraca, ovo, ono, sve cool, ali brate, isti ljudi. Znači ja sam izašao u klub, hoću da odem na more, more ono u budvi pogotovo nije toliko čisto, nije toliko lepo. Nije mi neku, neki užitak za kupanje. Naravno ima tu ima prelepih plaža u Crnoj Gori, sve to stoji, ali ono budva mi ono ideš da izlaziš, preskupo je. Znači ono, a ništa nije izdobio. Bio sam, bio sam sve drugarice, trošio sam nebitno sad koliko, ali dnevno, ne ne ravno. Znači samo što isp isparuju mi pare. Da. Znači, ima oni TikTok super onako, na svaki 20 minuta ja, ako nestaju ja, ja, u pari, 100 eura, pa, da, 50 nira, vrati, pa 20 ja. i nema. Tako da, pukao sam mnogo para i došao sam kući, bio sam u fazonu, ja sam izašao, znači kao ručo, klopa ono nije sad nešto, ne. Bosna je na primjer poznata po dobroj klopi, Srbija ono. Ali nije skupa realno, ljudi ne. se iz, odušaju kad dođu van, kao mi to u Beogradu platite 50 eura, kao da za 15. Izlazak isto, nerealno. Znači, izla, ovdje je izlazak duplo duple nego u klubu. Znači, Baš dvijestom... sam gledao po tim bocama skupim pićima, što je kod nas 200 eura, kod 26, 700. Ne, ne, ovdje šta je 100 eura, kod nas je 200. Da. Znači, duple, znači, bukvalno je duplo skuplje. Da, da. I to je ono, bukvalno govori, znači, što bi ovdje bilo jeftinije, a u Srbiji skuplje duplo, znači, iste su nabavne cene, isto je sve. Nego samo to govori koliko su ljudi u BG-u, bg u sam pokazati koliko su ljudi postavljali iskompleksirani da mora da se otvara flaša, da se da, da. budu se pare, pa ono uslov, pet flašama nema veze, otvorit ćemo mi tri šampanjca pa ćemo da prskamo. Ajde u fazonu, nije problem, naroče mi ja šampanjca, ono, ali ja ću ga piti, brate, popiću sve i ćao, Razumiješ, ako i ostane, nosi kući, šalim se. znaš stara... ovaj trend po TikToku, moje ti je samo da se prosipa. Da, ovaj, tako da, generalno meni je to bez veze, ono, naručiti flaše ako ćeš popiti, naručiti što hoćeš, voliš da pišu, naručiš, potroši, tvoje su ali što hoćeš, ali ono, naručivati 15 flaše kao da ljudi vide, pa ti kao da prskaš, ono, to mi je ono, bez veze. A misliš da bi, sad kad smo već kod nekog tog načina luksuznog života, misliš da bi imao takav život, da bi mogao biti tu danas, sutra tu, da e, nisi uspio kao influencer, s čime bi se zapravo faktički bavio, ono, jednostavno? Šta, pa, šta bi bio tvoj opis posla E, nisam uspio sa YouTube-om, propuo sam. S uh, čime bi se Delić kao osoba bavio? Imaš nek neku viziju? E, imao, imao sam par nekih ideja u kojima sam razmišljao, generalno ovako. I sad ću vidjeti, ljudi misliti da se sprdam, ali ja sam bukvalno bio u pozvonu da bi ja volio da budem konobar. Bez prdnje. Jer ono... <laughs> Družiš se s ljudima, okružen si, sad, ne znam, jer nikad nisam probao, verovatno je teško, sigurno je teško, možeš na sobu da tačkaraš, da nosiš. I onako sam zamišljao, de, ja sam ono, trapav, treso mi se ruke, stalno ja kad bi krenuo da nosim ono, ispalo bi mi nešto sigurno, ali to mi... Ja bi radio nešto gdje imam kontakt s ljudima, jer volim druženje, volim da pričam s ljudima, volim... Neka stvar, ja sam kao u Sa Papu bio psiholog navodno, to smo se mi sprdali, ja sam to streamovao za njih i sve to, ali mislim generalno da sam prošao svašta i da mogu da pomognem ljudima i da dajem dobre savjete, tako da bi se možda čak oprobao u tome, da bi završio nešto vezano za psihologiju, čisto da bi ja imao, kada bi otvorio nešto, jer na primjer imam i sad verovatno para da otvorim neku svoju, kako kažem ono, kako se zove to, kancelarija, ne? Da, nema da, da, ofis neki svoj. Ofis za to, ali ono, ko će doći šta da kažem? E, ljudi, vjerujte mi, kao, Prošao sam svašta, dođite kao platite, ono, kao. Ne, ono, ne može to tamo. Je kurs da. <laughs> za život, kao lakši život sa Delićem. Da, to, tako da, generalno, treba imati tako nešto opet i da ti možda kažeš, e, spravam, e, to sam ja. Ni ono, bukvalno ko fitness treneri danas. Lepo je Dušan Đakić rekao, gledao sam intervju, kako se danas postaje fitness trener, napraviš Instagram, objaviš sliku iz teretane i staviš u opis, fitness trener. Eto, su znači trener. To. I danas je svak da, može da, da. biti fitness trener, bukvalno znači. Ljud, ljudi, gledaju to kao, e, ono, imaš uh, ovaki bice biceps ovakvog promjera, imaš pločice, ka, e, pa ovo me ja dati povjerenje. Pa mislim, generalno ti kad ješ u teretanu, pogotovo ako uzimaš neku hemiju, nešto za to, i ono, pregrovaš se, ljudi će biti u fazonu, e, vidi kako izgleda, pa on mora da zna šta, šta radi, čim on je za tako, ali to uopće nije tako, jer ono, ima ljudi koji ti, koji su radili loše vežbe i ne može, svačije telo da izdrži neke napore i neke vežbe, tako da ono, dešavalo se često, Naš vjerojatno i sam, mislim, znaju svi ono koliko puta se desi da neko napravi povredu sebi u teretani, jer radi s nekim ko ono ne zna da ga nauči, tako da, da. Eto. Bilo pokrenuo neki svoj biznis? Kad već spominjemo biznis, imaš neku viziju, e, ja želim za par godina nešto napraviti svoje. Jer eto, bio si tu svjedok i kad je baka pravio na početku svoju igravonicu, to je bila ona igraonica za gaming, onda kasnije dolazi znači dosta njegovih projekata, evo bio i taj, kao, što ja znam bio je dio i su, u SAPAP, da je on bio dio toga svega. Sada pravi tu onaj taj fast food. Baka postoji Da, bukla, ali ne, kao svi misle kao ono, e, on ne radi ništa strane, samo YouTube, ali pretpostavljam da je ono, kad staviš sa strane YouTube kao samo nešto gdje se on to sve gura. a onda ovom koje niko ne zna. Da. Tako da, Uh, vidim sebe, jer šta, ja radim šta volim, ali generalno ne, mogu, možeš to da radiš cijel život, jer kao i svi, na primjer, glumac, ovaj, onaj, koliko imamo emisija, na primjer, koji, koji su nam, bile top, evo, na primjer, državni posao u jednom momentu je bilo, ono, hajp oko toga, ludilo, i onda krene da opada ili ne, nešto uđe u hajp, jednostavno, Smoriš ljude, treba da se pravi, mislim, filtrira se, na primjer pogotovo na me nas gledaju klinci, klinci porastu, ono pređu na neki drugi content, ali i dođu novi, koji da. Su ono, i da. oni će te gledati, tako da to se vrti i ne znam, uh, volio bih da se bavim gamingom i tim, mislim ja sad sve manje u tom gamingu, ali volio bih da se bavim time, da budem u tome, a opet, uh, hoću da pokrenem nešto od strane jer generalno kada se baviš gamingom, na primjer ovo što ja radim streaming, streaming je dosta nezahvalan što se tiče slobodnog vremena, da. jer ako hoćeš da budeš dobar treba da budeš redovan, Neko koji je dosta pametan što se to tiče Nugato, jer Nugato dođe, tri, četiri mjeseca radi, ali bez prnje. Radi da. se svako večer. I on izgrmi, ode tri mjeseca na more. Živi ga, i, brat. I, baba ga živi. I ljudi su u fazonu neka zaslužio i sve je sve to super. I jeste zaslužio, naravno, zaradio je boga oce i treba da ne neće da ide u grob s tim. Ali pametna stvar je što nije samo da on odmara i duživa, nego on uh, pauzira i ljudi odmaraju od njega, kako da kažem, odmaraju, uh, nema ga nigde i onda se vrati kad se vrati, nedostaje od okay. ti je, evo ga opet, nugati, onda ti opet top. Ja, kad sam radio stream sedam dana, to neki ljudi ne kapiraju, baka me da, sam ono, sto dana. proziva, brate, nisi redovao, ono, ono, brate moj, ja sam radio live sedam dana bez prestaka. Da, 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 156 sati. Gledalo me hiljadu ljudi kako spavam i kako češem guzicu, guzicu, guzicu da i to. <laughs> I onda ulista. Ljudima je to bila senzacija, znači hiljadu ljudi gleda i čeka da ja uradim nešto i ono imao sam, sam situaciju gdje me drug traumira kaže mi nemoj da radiš to, ispaš će ti ona stvar, ja prvi stream šok do ono reko, brate nema šanse, ali brate... O Šta ti znaš šta ćeš da radiš dok spavaš, možda sam ja mogu da sanjam kako skidam gaći. Bukvalno. I ode kanal, i ono, imao sam taj neki trip, ali ljudi ble i kad spavaš niko ne zna šta će se desiti. Baka je radio pre sleeping streamove, ono, najjača stvar kod sleeping streama je što kad uđeš imaš klinci koji su odgledali cel i da. tajmuju. 1.25, 5.53, pet Samo 4, čekaju kada će klipat nešto. Baka priča dok spava, ja sam i onda ga gledaš, vrištiš od smeha. tako da to je bio hype, ljudi su bili u jel realno, svaki, jer ono, ljudima je nerealno da on kad god ode na trening, izađe u grad, ono, kad god se vrati, kad god klikne, ja sam tu. I to ljudima je bilo ludjelo. Da, da. Ja sam prvi koji je krenuo to da radi ono, realno kod nas, taj sabaton koji je uradio da je bio jak, realno, ne znam da li je uradio neko, ne sjećam se, ali ljudi, moj, znam da imam ja community koji donira dosta i ono, ispoštovali su mi, mislim da ljudi ovaj, kao ja što sam uradio, ne znam da li bi mogli da isprati jer sam ja dobio baš dosta donacija i nekim ljudima je prpa jer ti ako kreneš da radiš to i ne bude donacija, Ti ispotrći u kao da nisi to ko razumeš ono, da se ne izblamiraš kao traja mi live samo dva, tri sati i dešavalo se to ljudima, krenu i onda vide nema donacije i ugase kao posle 5 sati, a kao radiš sabatom koji treba traje bogac. Kad ti došao na ideju uopće da praviš to? Šta ti, šta ti bi da dođeš s e, jedan dana i ću streamovat ono bez prestanka? Platforma na koju sam streamovao je mene plaćala, prvenstveno i mene i mnogi streamere, po tome koliko streamuješ i koliko te gledaju ljudi. Da. I onda su odjednom na bum stavili da ti moraš dobiti određeni broj donacija od ljudi preko te platforme da bi to oni isplatili. I oni su meni nakucali neku cenu gdje su ljudi meni rekli, mislim cenu, nakucali su mi neki goal Limit, ja. koji treba da popunim da bi me platili, koji je bio nerealan i svi su bili u zonu Maburaz. Propada platforma, beži ovo ono, neću da imenujem bez veze, ovaj, beži, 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 ja sam bio u fazonu, hm. idemo na zrće, ja treba da popunim sat, imam ovo, daj da se mislim kako bih mogao to da odradim, a da idem na zrće i to je ono, Što je stvar kako treba da radiš, da razmišljaš kako da uradiš nešto da. da se snađeš ta snalaživost. I bio sam u Fuzonu, kada bi uradio to, seo sam sa drugarom, Alec Middleman, vjerojatno znaš koja Znam je on u dropshippingu, seli smo nas zvojica zajedno i krenuli smo na računamo. ja sam mu rekao, bukvalno smo stavili na papir uh, minutažu, donaciju, znači ja sam trebao da dobijem oko 5000 eura donacija, što je realno mnogo. Kofina cifra. Da, znači ja sam trebao da dobijem 5000 donacije i mi smo računali koliko me ja treba da lajvujem, i koliko znači ja sam pravio taj bilo je tipa na 5 € da se produži ja mislim 10 minuta. Da. I ja sam zezno jer imaš subove sab, koji su tipa uh, tier 1 je 2 €, 2 dolara, uh, tier 2 je 5 i tier 3 je 7 ja mislim ili 10, nisam siguran. I ja sam stavio da ovaj tier 1 sub mi produžuje više nego što treba. Da. Znači, napravio sam tu skalu po toj donaciji koliko, koliko se meni produžava stream. Izaznuo sam se, streamo sam više nego što je trebalo, ali na kraju je ispalo, da, bio je top live, tako da nije ni bitno. I, znači, ja sam bio u fazonu napravio sam, aha, toko, toko i toko. Znači, ja bi trebao da završim live kroz nekih desetak dana je meni bilo u glavi i popunit ću to. Ako se desi, ako ne ništa, svakako ono. Vjerujem da će ljudi hteti da gledaju i da će da mi ispoštu, jer imao sam komenti ja sam na kraju pošto sam hteo da odim da se upoznam sa drugarom anto Ante, Ante Čorić futbaler. Da, da. Bio u Hrvatskoj, on je ono, isto jedan od mojih boljih prijatelja, iako ga što je najsmešnije nisam upoznao nikad uživo. I mislim, ja sam hteo, da, on je bio u Zagrebu, ženio se ovom i hteo sam da odem da ga vidim i bio sam u Fuzonu, ja sam mogao, evo, Mogu da mi ljudi vjeruju ili ne, ja mislim da se mogu da ostane mjesec dana live bez, bez, problema. I da zaradim mnogo, mnogo više para, sam bio u Fuzonu, on je meni i donirao, bio mi je i podrška i sve. Uh, nije sve u parama, ono, prvo izmorio sam se, ono, ne treba sve gledati tako, ono, samo daj pare, daj pare, treba malo, ono, i odmoriti, i uživati. Htjelo sam, ono, bilo mi je tolko, ja njega toliko volim, tolko mi je bilo u fazonu e, brate, želim da odem, da ga vidim, ono, da ga zagrlim, je jebote, razumeš? Ja, ja. I bukvalno sam ljudima slao, znači ušao sam na Instagram dok sam bio live i slao ljudima, brate, hvala ti na podršci, hvala na donacijama, molim te nema više. Znači, došlo je do toga da sam ja molio ljude da mi ne doniraju. Molim te, nemoj da mi šalješ, molim te. Isplatio tri puta. Da, znači, molim vas, nemojte. Znači, verovatno bi dosta ljudi koji gledaju i koji su, bi bili u mojoj situaciji, bi bili u fozoru, ma teraj ga, idu pare, teraj ga dok... Dok ne otkineš do Dok ne upravo. otkineš, ima ljudi koji bi streamali sigurno 30 dana dok dok ide, a moglo je da ide baš, znači, ne, ne, ne razmišljam koliko moglo je da ide. Da i bio sam u fazonu, nije ne volim ono da preterujem, hoću da budem ja srećan, ovo ono, nije sve u tome i bukvalno sam jedan dan došao i napisao samo na streamu, je ljudi, više se ne računa, bilo je ostalo tipa sat vremena i napisao sam više se ne računa, produžavanje, ga za sat vremena i to je možda malo bilo bez veze, možda su ljudi bili u fazonu malo, da je to loše jer ti ako radiš sabaton treba da ga ispoštuješ ipak da. ono dok je do kiđe donacije. Da. Ne, ne možeš tako u da ga završiš, ali bio smo u fazonu ja. hoću da vidim čoveka. No, no, ne I Šta zanimam. se desilo što ga nisi vidio? Uh, zato što uh, on nije često tu, napravio je svadbu ogromnu. Logično mi smo bili u fazonu da ćemo kao da mu idemo na svadbu, on bi nas verovatno zvao, da ne bi ni otišli, razumeš? I onda smo bili u zonu dan posle, pitali smo ga je možeš da se vidiš, I on je rekao možeš, I ja i baka smo se zapečili tamo, ali on bio u haosu, došli su mu neki ljudi, ono masa neke rodbine, I onda bi bilo baš glupo, ja njega kontem s neke stane, s neke ne, bilo bi baš glupo da ono svadba ti je, žena ti je ono, sa tvojom porodicom, da, da, da. a ti nisi tu. I onda... Malo se tu zvezno što se tiče vremena i ono mi smo bili u Fuzunu Malagano, mi smo mi prebacili to uopšte. Bili smo s nugatom u Zagrebu, ono zvezali se, vozili kvadove, ono bilo nam je vrh. Znači, bukolno smo, došli u Zagreb na ručak, <laughs> I naš znači smeli kao... se s nugatom 3 sata vratili smo u Beograd. I ispunili sebi dan na kraju kraja. Je li Baka sad kao Baka je počesto opet vratio se streamingu, onaj, vjerovatno će se nugato sad kad krene jesen vratit, jel osjećaš sad tu neku tenziju, pošto ono, ti streamuješ tu ono, neprestano, ekipa ti, guh, ono, ja znam, kako god uključim tu, ste negdje, vrtite se, i sad ono dođe, no ga tope hype, baka je sad hype, ona, vidim da mu i strajko vidu, tako da će biti još haipa ona, jel se osjećaš nekako, ono, ili, e, gurat ću svoj fazon i, i, i nastavljam streamat, nema problema. Da, pa, mislim, nisam u fazonu, sigurno je predstavljeno da streamujem, ja to radim, i ja sam u fazonu, uh, naravno, da je teže i da, ono, baka je fenomenalan streamer, znači, ja nisam u fazonu, e, baku kao gledaju ljudi jer je on baka, jer je poznat ovo, on je predobar streamer i on je počeo sa streamanjem i on je bolji streamer od mene, bez znači ne u smislu, ja mislim da sam interesantniji od njega i on se isto, on mi kaže, brate, ti si zanimljiviji od mene, on meni kaže, ti si zanimljiviji od mene, ti bi trebao da imaš no više nego, ja imam te neke stvari koje na streamu, me koče, razumeš, dođem, zamislim se nešto. Da. u prazno, gledam, stigne mi poruke <laughs> na telefon, ne da mi djavo mira. Ne da mi djavo mira. šta je, šta je, šta je, Midi onda uzmem telefon, neka devojka mi napisala nešto zanimljivo, drug, nešto pita bitno, ja uzmem, dopisujem se s njim i onda ljudi, kada su tu i gledaju te, a ti ne obraćaš, oni su došli da, da imaju komunikaciju s tobom, da pričaju s tobom, da te gledaju, a ti ono, furaš njim svoju priču, to je bez zveze, a on skloni telefon sa strane, lud je, non stop je hajpovan, ovo ono, i to je stvar, ono, ja kažem, on bi bio najbolji streamer da streamuje, nego jednostavno, kao što sam ti rekao, traži dosta vremena i on ima te neke svoje druge poslove, tako da zbog vremena generalno on nije ne zato što ovi kako se zove ne želi. I eto, Simi i on, razlog što oni toliko grmeju, što njih nije bilo na streaming sceni, izbacivali su klipove, content nerealan i jedan i drugi. Najbolji YouTuberi sigurno trenutno na Balkanu, simi, simi. i onda dođu, on je meni presmješan. mislim je, simi je k, osoba koja vadi kontent ne znam odakle ga vadi. Da, e pa to, on znači, hype-uje sam sebe, ja. on baca neke fore, i ja koristim njegove fore, kažem, jednom sam se uvodio da sam rekao, Čodi, vrati, koliko mi je krivo što je ovo njegova fora, znači koliko je meni krivo, što nisam ja bacio tu foru, jer ono znaš, baciš neću u foru i ja je, kontam da njemu možda to malo i smeta, ono, to mi je malo bez veze, jer ono, on je bacio foru i ti mu sad skidaš foru i ti je pričaš, ali mi je predobra, razumiješ, predobra, ja. tako da ono, gotim ga baš i gledam ga i na lajvovima i okačim ga na story i sve, naravno, podržavam ga. Jel ja ti drago kad vidiš tako da ti kolege uspjevaju još da, više i više? Da, da meni je ono... To, ja bih i... da svi uspiju. Ja bih volao svi, bukvalno svi. Vidim da svi ti proguruo na, na muzičkoj sceni. Znači e. da je izašla pjesma Guh X uh, Delić Tokio. Kako je došlo? Šta, šta, vama bi? Znači znam da ste pjevali da imate svoje muške šove po, po live-u, znači da, da si u tim vodama, ali šta bi kao ajmo ono, napravi taj, taj spot, sve to realizirati? Kuhu je palo na pamet da uradi to, ali kao da bude ja da budem kao ta njegova djevojka u spotu, i me cimu, iako mislim da dosta ljudi bi bilo u fazonu da ne bi to uradili, ali ono, drug mi ono, volim ga, ovaj, bio sam u fazonu, naravno, ono, što da ne, bilo bi smješno, realno, ja sam uvijek u fazonu da se nasmeju ljudi i ljudi su, ono, odlepili na to, ono, svi su vrištali od smeha, ono, zvonio mi telefon dva dana u fazonu, zvon me ljudi kao, brate, jel ovo, realno, umar sam od smeha, stomak me boli. Tako da, ono, on je smislio sve to, ja sam trebao da budem samo u spotu. I ja i Gug smo otišli u studio kod Bogija, naših druga, i sedeli tu i neki deo, taj deo koji sam ja pevao, mu nije baš išao i Bog mu je rekao, što ne daš bedeliću ti odpeo ovo? I on ko, pa šta znam, mogo bi. I ja ulazim kao ono, ja rekao, ajde, što da ne, šta fali. I ulazim ja u, kako se zove to, ta sobja za pevanje. Mm, gluha. Da, i krećem da pevam i guh me snima za story, na storiju, ono, krešti gavran, kunem ti se ono, nikad gore blago gluvima, kunem ti se. I bog i mađioničar od toga pravi da to zvuči Hit. top. I meni se ljudi, legit, to nije kao sprnja, javljaju u fuzonu su u burazeru, tvoj glas sa autotunom zvuči predobro, moraš ti da si pesmu. Mislim, u fuzonu da je predobro ispalo. Tako da ono, to mi je bilo zanimljivo i kažem ono, ja volim da radim svašta, razlog mislim, zašto me ljudi vole, jer što me ne zanima tuđe mišljenje i to je mnogo bitna stvar, pogotovo ako hoćeš da budeš influencer i ono znam čije me mišljenje zanima, tko mi želi dobro, ovako ono, ljudi će da pričaju šta god, kakav god da dasi, ljudi će ti nađu zamerke, Amerike, falinke, tako da, ono, ne možeš ljudima udovoditi, onda treba da radiš i da stvari samo ono koje ti se sviđaju i koje te čini Ja mislim svi. da bi vi trebali skočiti sa starog mosta kad volite se provoditi. E, znaš, je... ja bih skočio, nije meni... Pa ciljus. ste išli, jeste hodali? Do A, nismo, danas mi je plan da odem da vidim sve to, ovaj, Znači, skočio bi, ali ja sam trapav, znači, ono, izokrenuo bi se i, i umro bi, sigurno, ubio bi se, tako da ono, nije mi strah kao da skočim ono, da kad pogledam to, nego mi je strah da ću bukvalno da se ubijem. Samo nema na glavu. Pa da, ali nije za jebanci, čuo sam da su neki ljudi valjda i umrli. Bilo je, ka... Ima ljudi dođu, skoče, ono, misle kao, nema ništa to, brat, pa i onda vadim ovako, znaš, vuci, po tegi. Tako da, e, zbog toga nije za jebanci, ja, izvinite, na. No, <laughs> da ja ono rizikujem svoj život da skočio, ono nemam ništa od toga stvarno kao je adrenalin ali nisam ja kao neki adrenalin džangi, ono da razumeš, da sam mnogo vezan za to tako da ono lepo mi je da vidim i svako mi sviđa ono da vidim lep pejzaž ono lep grad da sednem da klopam i da gledam to, to mi je, ono full i generalno pre mi je bilo u fazonu samo da se napijem da izazim volim uvo gdje samo ono da se pije a sad sam išao u fazonu da hoću da putujem, putujem, i kao što sam ti rekao, ono, streaming me baš dosta sprečao u tom jer moraš biti redovan i to mi je krivo i zato bi volio da pokrenem nešto sa strane, da mogu da zarađujem fino, da mogu sebi da priuštim da se nekom dragom osobom mogu da idem negdje i ono da razgledam sve tega. Ima toliko gradova koji su lepi i ono, odeš negdje, kupaš se u moru, jedeš, šetaš, ono nema ništa jače od toga. Bukala. Ja gdje god to po komentarima, uvijek negdje mora naletit, e, kao oni imaju para, pa 100% je delić kriptu, baka je u kriptu, brate, čoda, majnu je 100%, ima mašine negdje, znaš, kao ono, A, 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 a svi misli kao danas, znaš, kripto je aktuelan, i onda kao ono, kao svi su fazon u kriptu, znaš. Imam drugare koji vode neku stranicu za kripto i ja ću, zvali su mi kao da budem tu s njima, da ih ja malo reklamiram. Da ne moram da plaćam, a ono, ubijaju, tako da plan mi je tu da uložim pare, ja sam inače neću da se pravim lud, ja sam pričao da je to ono, skem i dalje mislim da je ono to šema realno, da, da. da jednostavno, ne, stvar koja mi se ne sviđa kod kripte je jedan mora da izgubi da bi ti dobio, a to nikad nisam voleo. Tako da ono... A sad nikadneš... te 100.000 eura Mercedes skripl. Da, e, tako je. Tako, je, tako <gledan> da. da, ipak nije trener. Znaš koje fora što kada se okružiš nekim ljudima koji su od toga zaradili milijone i žive neke živote nerealne, ti si u fazonu, jer ti kada ti pričaju, ja kontam ljude koji su u fazonu, ma de to, kao šta. Ali brate, kad se ti okružem, ti da, mi kada ti okružen tim ljudima, kada vidiš šta rade, ono, koko su chill, jer ono, nisu ti ljudi u fazonu izgasirani, kao idem ja, trošim ono, nego brate, s su lagani. I realno, novac nije najbitnija stvar u životu, ali što ga više imaš, to si laganiji. To, si, to je manje stresa, to si laganiji i naravno pare ne mogu da kupe neke stvari kao što su zdravlje, što je najbitnija stvar u životu, realno. Tebe i tvojih dragih ljudi, ali realno novac može i tu da pomogne u većini slučajeva. Tako da A bitno je ono što pravi novac samim time, sam po sebi, je sloboda. Danas. Danas sam u staru, sutra sam na Maldivima, preko sutra je to da malo do Dubaja, e, A to je to? stvar koja, znači, moj mentalitet se u, u, u odnosu na pre promenio što se to tiče što sam pre samo bio u Fuzonu je hoću kao mnogo devojaka ili vaske ovo, ono, a sad sam se prešao to, na to da bi volio da nađem neku ono dobru devojku s kojoj mogu da idem da putujem, da to mi je ono sad gol mogu reći i naravno kao što ti rekao da bi to izveo, ne za devojku nego za ta putovanje je da nađem neki posao ili da osmislim svoj posao, da ga radim tako da, da imam te prostore i sredstva da putujem češće. To jest, ali ono što, što se kaže i od tog nekog streaminga se može živjeti, iskreno. Bar, bar zavisi kako ko streamuje. Eto imamo primjer tu. Zrće se onesposobilo mm. i osposobilo. Onaj, dobro se prove u svakom slučaju. Ma da, pa kažem, striming mm, streaming je čudan jer ti od streaminga Može zarađuješ mnogo možda ni zarađuješ ništa ono opet zavisi od tebi i problem kod strima je što to se u danu može da pukne jer na primjer ja jednu, jednu lošu stvar reci glupost kraj ljudi krenu da to tovare da te ovo da te ono ti, jer naši ljudi potom na balkanu čekaju grešku da, da. krenu jer ovdje da, da. su svi prvi na osuđivanju na hvaljenju Okej, okay, ima, ali na osuđivanju, uf, znači naprašće ti ko treba i ko ne treba. To osuđivanje je zapravo, dove, nažalost, dovelo i do, do nekih e, samoubojstava i, i svačega nečega što se dešava. Ona, dosta streamera, ne znam, do, dosta ta, taj neki community koji je baziran i koji ima tu neku toksičnu stranu zapravo utječe na te streamere kao što vidim. Pa Mostom da, primjer mislim... ono sa kickom, što se izdešavalo, nažalost, onaj, dosta, dosta su vjerovatno te, te sve stvari koje su onaj, rečene i iznesene utječu na osobu i na streamera, općenito sam po sebi. Pa mislim, ne bih rekao, pod jedan ne bih volio ne za Kiku, nego generalno za bilo koga ko su bio nikad, ne možemo mi da znamo da. zbog čega je to bilo realno. Uh, mislim da generalno loše je to, taj hit stvarno je loš i neću nikako da ga podržim to vam posla, ali kažem ovaj, jednostavno mislim da ljudi, pogotovo koji su influenceri, trebaju da budu, moraš da budeš spreman na tako nešto. Ja sam spreman na tako nešto jer ono, ako sam ja snimio video i kliknem upload da to svi vide, Moraš biti spreman na to. Moram da budem spreman da se neću sigurno biti u fazonu izbacit ću klip i svi će da ga vole 100%, posto, Znači imam ja loših klipo, a si ja da uradim nešto loše pa da me ljudi isprozivaju da su da nešto dobro, ali opet moraš biti spreman na takvu nešto i mislim da generalno je greška u startu ako si osoba koja ne može tako nešto da izdrži, a ja imaš da se baviš time i mislim da Kika to nije uradila zbog prozivanja, jer da je njoj to smetalo, ona ne bi bila streamer i youtuber, nego bi prestala to da radi i to se ne bi dešavalo. Mislim, ono, ljudi, na Balkanu, ne na Balkanu nego na svetu. ti možeš da ubiješ čoveka, posle 10 dana će svi to zaboraviti. Dok je to aktualno, svi će, svi će pričati o tome, a posle 5 dana svi zaborave na to, tako da mislim da to nije bio slučaj, ovi kako se uvijem, tačnije znam da to nije bio slučaj, jer mi smo se s njom posle toga i družili, i sve, bili smo dobri s njom, tako da nije do toga da je to možda njoj smetalo, mislim ne može da je smetalo, smeta, ali opet kažem to bi bilo kao da ja dođem, ono, da skinem sebi točkove s auta i da sam u fazonu što auto neće da mi ide, razumiješ? ono... Kakva je tvoja reakcija bila kad si zapravo saznao sve da se to izašavalo, ono, kao kolegica zapravo... No, ja sam bio u zapravo... šoku, ja sam bio u ono, šoku, mislim... Odjednom nema ničega, ne Znači, meni ne samo za nju, nego za dosta ljudi koji sam ja poznavao, desilo mi se eto da mi je drug koji mi ono mnogo nedostaje umro od korone, na primer, Znači, samo, Nestanu. nije nije ni blizu ista situacija, ali ono, nestane neko i ne može da ti dopre u glavu, pretužan sam, novo mi nedostaje to, ali jednostavno, u glavi mi je kao da je dalje tu, mislim, ono, ne da, mogu da, da skopćam skop, to u glavi da. da njega nema više, ili nje, razumeš, i ono, mnogo mi je krivo, mlada devojka, jer generalno ja, Mrzim ta samo u jer mislim da ono šta god da ti se desi u životu, ne treba sebi da oduzme život, sve može da si ispravi, uvijek može da radiš na sebi i ono, ne volim to kad se desi jer ono, krivo mi je što nije sprečeno tako nešto, a opet, znaš, kako može da, da smo znali da može da do toga, naravno, Sam svi bi pomogli. Svi, da, da. Naravno, ti bio tu neko koje je, bio podrška i dalje i prije Baki se tu, i kad se to sve izrašavalo, zapravo pošao je taj neki hejt na njega, kao da je zapravo on kriv. Pretpostavljam da i bi tada u, tom, u tim trenucima bilo teško jednostavno. Gledaš prijatelja koji zapravo je osuđivan od čitavog Balkana, da je on e, krivac u, u, u takvom nekom činu. Znaš ko je fora, što smo mi znali da on nije kriv, ali opet, ja da dođem da kažem, e baka nije kriv. Mislim, svi će biti u fazunom, prva braniš stvar mi. je, ti braniš svog druga, kao za sve, jel, sad njom blan, ne, lažeš jer si mu drugu. Mislim, razumeš, nema, da nema neki utice ni moja ni na reći. realno najbolji smo mu drugari logično ono da ćeš da ga braniš u svakom slučaju. Znali smo da nije to i mnogo je loše kada ti vidiš stotine hiljada komentara, ti si ubica, meni su slali, vi ste ubice, Naš, ono, jeziva poruka, ja, neki lik koji vi ste ima mrate, svi skupan, lik ja. koji ima 40 godina mi piše ovoliku poruku na slici, vi ste ubice, mlada Kristina se ubila zbog vas i mene su u to, naravno, ne nije ni blizu. To meni bilo teško koliko je bilo baki, meni maltene nije bilo teško jer ja znam da ja kad dobijem neki komentar, ja znam, vidim odmah ko mi to piše, znači ja pročitam poruku, gledam da li ima smisla, ako ima smisla, i ako je taj neko u pravu, povredit ćete, ali ako te povredi, sam si kriva, ako si tako nešto uradio ili rekao. Ali, brate, vidiš da to piše neka zatucana budala koja ono nema šta pametnije da radi onda truje ljude razumeš i ja to ono nisam podno toku teško ali realno nje bak je bilo preteško znači mnogo ljudi mu je pisalo i ono meni je krivo što ga gledam i ono on je to kojak mentalno da to nije realno znači al opet to je ono što sam ti rekao ti moraš do nekada budeš spreman na to i on je iz takvog nečega da se vratiš i napraviš pjesmu koja je odmah zakucala jako velike brojke. E, moraš, on je prespreman i moraš da budeš takav. Ako plaviraš što im da budeš, moraš da budeš spreman na sve. Jer sve, sve, može da se desi. Da. Nikad ne znaš kada ćeš da kažeš nešto pogrešno, nešto loše može da ti izleti, nešto možda nisi mislio. Objasni ti poslije da nisi mislio tako nešto, razumiješ? Tako da, bilo mi je mnogo krivo i bio sam tu za njega i ono, on je bio baš, baš jako smoren tad. Ono, nismo se ne viđali toliko. On se nešto um... iselio vamo tamo promiješao se, imao je dosta i prijetnji i svega. Jel ti ti općenito kao osoba uh, si imao negativnih iskustva i prijetnji i ganjanja ljudi koji su ono, pod nekom jačom zaštom u gradovima i ostalo, ili si ono kao je okay, mene niko ne traži, mene niko ne dira, ja radim svoje i to je to? Pa dešavalo se da, te, da mi ljudi prete i to. Generalno, kažem ti, ja sam pozitiva lik e, i to što na, na live si ja nekad sprdam s nekim, bacam fore to pa se neko uvredi ili ovako, ali generalno nije bilo to toliko uopšte i generalno mislim da ljudi ljudi kontaju da sam sprdač i to tih par nekih stvari koji su bile naravno rešile su se brzo a nije bilo potrebe ni za kakvim glupostima i to, generalno ono, baš ne volim ni to nasilje, ni svađe, ni tenziju ono to negativne te misli vezano za bilo šta, tako da bilo je, naravno, na Instagramu pogotovo, ono, kad te vidim, ubiću te, ti si rekao ovo, ti si rekao ono, kad se kika ubila, dobijali smo pretnje, ono, čim vas vidim, zgranuću vas od batina u gradu, ovo, ono, nisam sad bio fosuno i neću izlazim iz kuće, ono. Za sve sam uvek u životu bio kao, ideš, živiš ga kao da je normalno, od stresa, generalno ništa nećeš dobiti i od razmišljanja, ono, moliš se Bogu, trudiš se da ti radiš sve ispravno i pičiš ako se nešto desi, ono nikad ne znaš šta će ti se desiti, može sutra tu udari auto, može ovo, on, može ono, pa nećeš si ono da bleš u stanu celo, da. po ceo dan da te ne bi udario auto, ono ideš živiš ga ako se nešto desi jebi ga šta ja, ćeš. Jesi ti padao psihički zapravo kao osoba i u tim trenucima kad se to izašavalo s Kihom, ali općenito kao neko streamer, jer ti imaš tu neku živu interakciju s ljudima i u svakim si momentu s njima je pričaš, komuniciraš, jel ti kao ono na večer, kao završim stream i kao ono padneš psihički, ono sutra se moraš, svjestan si da se moraš raditi, da moraš opet streamovat, dešava li se to kao... Da, e, generalno nikad nisam bio u fuzonu ek, kao da me ljudi isprazivaju pa da zbog toga padnem psihički, to mi nikad nije bio problem, bio mi problem što kao nekad znaš da moraš, pogotovo kad sam streamao na toj platformi, da znaš, ono, gađaš neki cilj, da treba da te gleda određen broj ljudi, ne gleda te dovoljno, pa onda moraš da radiš više, u fozonu sam, e danas mi se ne streamo jer me boli glava, loše mi je, hoću da gledam seriju, nešto. Moraš. I ti pališ na silu, razumeš? Da. M meni streamovanje nije na silu, ne radim to, nikad nisam fake na streamu, nikad neću fake da se hype'am. Sve što vidiš na mom live'u, to sam ti ja. I to je fora da. što... Ja nekad vidim neku situaciju gdje ja mogu da isfake'am, gdje bi ljudi ono... Da, hype'ovali sve to, napravili sve... Ili, na primjer, da bacim da. foru koja će biti smješna ljudima, ali meni nije smješna. Ja kad bacim foru, meni je ta fora smješna. Da se niko ne smjeri, meni je ta smeša fora, ja sam je bacio, ako je neko skonta, konta, to je to, to sam i hteo, razumeš, ali neću da budem u fazonu da se ja nešto glupiram, razumeš, da bi, da bi zasmio nekoga, ako, nisam volili, to ja, da, da, da. nisam to ja, jednostavno, želim da gledam i to ljudi vide i generalno i baka i čoda i ja, to što vidiš na klipovima, to smo mi i zato i dalje imamo toliko publiku i zato nas toliko ljudi vole jer nema tu fejkovanja, ti si takav kakav si, i kada te ljudi zavole tako kakav si, to je najbolja stvar, jer ti ne moraš da se pretvaraš. A ti ako se pretvaraš, pogotovo ako ti je to posao, imaš ono, streamere koji su se pretvarali, je, nema devojku, nema ovo, nema momka. Razumiješ, ti moraš, brate, ti živiš fake life, ono. Da, da, ono, fejkaš lifestyle, fakti. Bukvalno. A jesu li vas, općenito i tebe, i baku, i čodu, i općenito ljude koji se bave takvim načinom života i imaju taj influencing, uh, Jel vas ta nova popularnost i zasjećeno svega i novac promijenio kao osobe? Ili ste ono, kad stjednete vas, kao mi smo isti brate prije pet godina. Ono kao, nije nas ta popularnost digla da smo, mi sad mislimo da smo mi iznad nekoga i, i taj novac nas nije promijenio ili pak ono vidiš neke promjene da se dešavaju i na tvojim prijateljima i oni na tebi? Uh, mislim da su jedine promjene da smo zreliji i da jednostavno malo više razmišljaš o životu što i treba da bude slučaj jer ono mi je imamo po 26-7 godina. Nismo ni mi više mali, ono kad će pratiš decu 40, treba da, da postaneš da. ozbiljan. Ajde mi imamo 19 pa kao, e, život je pred tobom, razumeš? Moramo malo da budemo ozbiljniji naravno više se gleda taj posao, taj životno osiguranje, da osiguraš sebe, svoju porodicu, jer jednostavno... Naravno mi smo to počeli kao, e, bilo nam je zanimljivo, bilo je lepo, ali moraš da... U, u zabludi si ako si u fazonu je sad ću ja da radim, ja nešto volim. Mislim, treba da radiš što voliš, najbolje raditi nešto što voliš, mi to radimo. Ali moraš generalno da, da vidiš da radiš posao, da zaradiš što više, da kupiš sebi stan, da osiguraš porodicu, da im kupiš nešto lepo, to su neke lepe stvari. I generalno, eto, to sazreli smo, naša bleja pre pet godine isto ovo, samo što se manje pričalo o poslu, ali fore, to kakvi smo mi ljudi, to je isto. I to je najbitnija stvar, da smo mi dobri ljudi jedni prema drugima, da nas nije iskvario novac u fazonu, e, sad ću tebi da zabijem nož u leđa da bi zaradio 50 da. Evra. više nije nam ništa do para. Kru, prijateljstvo to ne gledamo kroz pare uopšte, razumeš, i to je najbitnije. Ono. Staneš nekad kao ono, na pođeš leći kao ono, Brate, gledaj ti ja sam ono kao, znaš, tu sam, brate, gledaj kakav sam bio prije deset godina, ono kao, e, htio sam zarađivat sam, sad sam tu, ko zna gdje ću opet biti za godina, ono. Jer, e, si da si sam htio da kreneš zarađivati, da oslobodiš svoje tog nekog problema i financija, to je danas rijetko. Jer sve više smo svjesni toga da zapravo klinci žive na račun roditelja, da su izlasci na račun roditelja, da su kola na računu roditelja. Jel misliš da je to pravila način ili misliš ipak da trebaš uzeti stvar u svoje ruke i ono želim krenut zarađivati rad sam svoje? Ma treba raditi treba raditi, uh, truditi se, kažem, ono, nisam u fazonu da ljudi kao je, ne treba da ideš na fakultet Radišta radiš ta, misliš da je ispravno, uh, samo radi, trudi se da budeš samostalni, jer je to bitna stvar, i ono što si samostalni, to si spremni za život, Što god da ti se desi, bit ćeš mnogo spremni, jer ti kad zavisiš od nekog, ne daj Bože da mu se nešto desi, šta ćeš onda? Dešavalo se da ljudi imaju mnogo para, roditelji su ti prebogati, ti roditelji, nažalost, spreminu dete ne znam, se snađe s tim s poslom, uh, tuga, troši se na izlaske, leči se tim nekim porocima i bum, nestanu sve pare i šta ćeš onda? Uvijek je bolje da si samo sam, znaš da si to ti, da si spreman na život, da imaš to svoje neko znanje o nečemu i što god da se desi, niko ne može to da ti oduzme. Ti si ti, si ti i snalaživ si i radiš nešto, tako da to je najbitnija stvar. Nije, nije najbitnije zaraditi milione, ovo ono, znači ti možeš, mnogo je bitno šta ljudi vole, znači ako ti voliš da se proštaš pored reiki, da sedneš da popiješ pivo s drugom, da, da odeš na klopu na večeru, ti to možeš da uradiš sa svim. Imam jednog prijatelja koji je previše uspješan, i on mi je kao neki guru da kaže, Zoran Miljak i ono njega pratim dugo i ono on mi je dao toliko savjeta da nije realno i ono bukvalno je rekao, najveće bogatstvo koje imaš je da odeš i da sedneš s nekim kog voliš na kafu. Zato što ti možeš na kafu da odeš sa bilo kim. A ti ako imaš neki nešto gdje mora neko da... Razumeš, to su ta, te najlepše stvari jer treba voleti stvari koje može svako da priušti. Da. I to je to, to su najlepše stvari na svetu I, i, realno čovek koji je toliko uspešan na koju fazonu, ono, sedneš na kaficu, znači ako mi se neko sviđa ko osoba ono, možeš da priušiš to, neće mu biti glupo, ne moraš ti njega da vodaš, da mu plaćaš, da praviš neprijatne situacije, ono, uvek je najlepše tako nešto. Kažu da postoje dva života, a drugi počinje kad shvatiš da imaš samo jedan i onda zapravo trebaš iskoristiti sve što imaš u životu, sve resurse. i, i, i poznanstva, i novac, i Uh, jednostavno način života jer ono ne znaš hoćeš li, li sutra biti ovo što danas jesi kao influencer, možda ćeš sutra mm. prijeći taj neki poduzetnički e. život i imati svoj biznis i kao rečeš ok to je lijepo sjećanje na taj način ali sad sam u nečemu drugom zapravo imam obitelj radim nešto drugo svoje pa to kažem ti, najbitnija stvar je da imaš uh, sreća ta stvar je ono to sam sebi određuješ neki ljudi su odredili sebi da im je sreća e otići ću na, u klub i otvorit ću flašu i odvalit ću se i kao zvaću devojke ovo ono, a nekom je sreća, to sam sebe ubeđuješ i sam sebi tražiš neke stvari. Ako kad čovjek skonta da je sreća da si okružen nekim ko je dobar čovjek, s kim ti je lepo, s kim se smeš, nebitno je gdje si, jednostavno ne trebaju ti te neke stvari. Naravno da su plus i naravno da je lepše biti na jahti nego Sedeti pored reke ili pored mora, razumeš, ali to je neki plus koji treba da ti nadogradi ovu najbitniju stvar, a najbitnija stvar je to društvo, tvoje okruženje, porodica, prijatelji, partner da. s kojim ti je lepo, u, treba da ti bude lepo to bilo gdje da si. I onda radiš na sebi i širiš to da bi njima i sebi ulepšio život i naravno kad zaradiš više bit će i tebi lepše, ali opet moraš da imaš to nešto glavno što nije ja kažem obavezano parama da ti jer ti ako nešto svoju sreću obavežeš s mnogo para da je tebi uslov da imaš pare ti kad ih izgubiš ti nećeš imati tu sreću taj god, ono. Da. Jel influenceri žive to. život kakav ga predstavljaju na Instagramu? ono kao je stvarno kad to radim to sam kupio kad to jedem to jedem ili, ima, ono, ili imaju komplekse kao je ako jedan kuć kod mame i tate kao nešto slikat brate to mi nije lifestyle kao ono. Pa dešava se često imam dosta influencera koji nose fake garderobu, fake satove, koji ono, oduslikaju, ne znam, kule gradove, u stvari nemaju dinara, ali ono, opet kažem, meni, meni to ne zanima. Stvar kod influencera je što svi mi se, naravno, kad je, na primjer, baka krenuo da fleksu i to, koji ima pare, svi su bili u fazonu, uu, kao od YouTube-a se zarađuje mnogo, i onda svaki YouTuber kad se obuče tako, ljudi su u fazonu, pa ako ima baka, verovatno ima i ono. Kad si pozna, stvar kad si poznat, Možda i nosiš tako neke stvari, realno, ti možeš cijelo da budeš fake, ljudi ne mogu fake. da znaju, ne mogu da znaju, samo ako si stručnjak za, ovo, za ono, razumeš? Da. Al, kad, a, na primjer, ako nisi poznat, ljudi će već da budu u pa, Tako da, eto, to je da neka stvar. I opet ja kažem, meni je to nebitno, da li nosiš fake ovo ono. Mislim, meni je to glupo, jer ono, ako već nemaš pare, što bi se, pare? mislim, neće tebe to što nosiš lupam, a Palm Angels ili Rolex da načini boljom osobom, razumješ znači, naravno da je plus, sviđa se ljudima, devojkama, ali ono, Ako nemaš, obuci se u Pull&Bear-u, ono, a kad budeš imao kupi i da nemaš kupi, i ono, bit ćeš sretniji s tim originalom to, nego tim fake koji nosiš, je li tako? Naprimjer, ja mogu da nosim fake Rolex i ono i šta, sviđa će se nekoj devojci, ono će biti u zonu, ima Rolex, ima pare, šta će meni tako devojka životu, ono. Da. No, samo će ti napraviti problem. Jer ono, ako si ti takav kakav jesi, ako si, to je ono kao što sam rekao za streamovanje, ako si takav kakav jesi, ako se predstavljaš u pravom svetlu, realnom svetlu, kada te neko zavoli, znaš da te zavoli od, zbog toga kakav si, to je, to je prava ljubav i prijateljstvo i to, a ne ono, prodeš kule i gradove, a nemaš, mislim, ono, bez veze, realno. E, reci mi za kraj, voliš putovat, koja je iduća destinacija za putovanje? Uh, Htio bih da odim u Crnu Goru jer imam dva prijatelja tamo, jedan je streamer Lobanjica, vjerojatno je volio bih da ga vidim ja se čujemo često, dopisujemo se mnogo, gotujemo, božavam Lika. A drugi je Aleksija, moj prijatelj, kog sam upoznao davno i onda nismo se vidjeli jako dugo, on živi tamo i zove me non stop like u fazonu. dođi brate, sve ti je plaćeno, znači sleti ili dođi busom ne treba ti ništa samo dođe, ali opet kažem ti, nemam vremena. Da. I ono, imam tako pozive i u Hrvatskoj i vamo, da imaju ljudi koji me obožavaju, koji su, hvala Bogu i srećom, zaradili dosta i u fazonu su, ne trebaju ti pare, samo dođi da se vidimo, da se družimo. I nije meni u fazonu, hoću ću da idem jer mi je besplatno, nego ono, stvarno hoću da ih vidim, ali nemam vremena. I onda mi je krivo, onda bi volao da odem u Crnogoru, jer ono, na moru si, kuliraš, a opet vidim te ljude, ono, izrešam sve to, tako da je verovatno to. Ako se tiče, što se tiče nikog mora, nemam predstav, ono, gdje god da odem, ako je lepo, ako je mora, ono... Ideš u Sarajevo ne... sad? Idem sutra. Geto. Da, Born Tamo znači, tamo ćeš slušat bak. Da, idem da slušam drugara i Rafka Moru kog isto obožavam, tako da ono, će, mislim, svi koji nas dupaju su vrh, tako da ono, bit će sigurno. Bit će slom lom, a. E, iskreno, nadam se da si uživao u Mostaru, nadam se da si uživao u podcastu nadam se da su ljudi nešto novo čuli po pitanju tebe kao osobe i da zapravo približimo taj e, tog delića na, na streamingu i tog delića uživo i evo ko, ko te prati ko zna usporediti će na, napravit će najbolju usporedbu Hvala ti još jednom što si odvojio vrijeme Hvala da dođe jer uvijek, uvijek si dobrodošao također želim se zahvaliti našim sponzorima koji su ovu sezonu ispratili na najbolji mogući način Red Bull koji je uvijek tu sa nama hotel mepas koji je delića ugostio znači onaj, i koji mu je dao smještaj. Također također, Barbershop Sis, Close.ba, to bilo to za ovu sezonu, ne znam, Delki, imaš ti šta reći više? Ništa, super je stvar, hvala što sam mi zvao prvi podcast, nadam se da je bilo sve ok. Uvijek. I ovaj, hvala što si mi zvao, ako me zoveš, budeš zvao opet doći ću, dakle, tu smo. Onaj... Bilo mi je drago što ste pratili ovu sezonu. Uskoro nova sezona, novi gosti. Mislim da te neke ljude nećete očekivati ona, i da, da i niste mogli očekivati u ovome podcastu, ali navikli ste na sve. Tako da eto, do iduće epizode do iduće sezone, veliki pozdrav od mene i Delća. Ćao. Ekstra. Top.